Poštovani gledatelji, dobrodošli u najzabavniji kutak za ljubitelje odličnog sadržaja, to je Vojo. Pripremite se za tjedan pun uzbuđenja jer u našoj digitalnoj videoteci pronaći ćete najnovije serije, filmove te reality showove koji pomiču granice. Ekskluzivno na Voju gledajte novi slučaj uspješnog dosjea Jarak, a samo za vas donosimo intervju s Andrijom Jarkom, jednim od autora ovog True Crime serijala. Ostanite s nama. Nova epizoda hvaljenog True Crime serijala Dosje Jarak donosi emotivnu i potresnu priču o nestanku Martine Horvat, mlade djevojke koja je prije gotovo 15 godina misteriozno nestala u Zagrebu. Kći vukovarskog heroja Pala Horvata, koji je i danas simbol hrabrosti, preživjela je strahote rata te nestala u okolnostima koje sugeriraju da je brutalno ubijena, no njezino tijelo nikada nije pronađeno. Obitelj Horvat ne odustaje od potrage za Martinom. Cura iz Laništa nestane i više nikad o njoj ništa. Lijepa cura, prekrasna. Stanite sad, molim vas. Pa slušaj je intrigantan. Hot roba, čim ti u naslovu imaš nestala manekenka. Jedan medij, drugi medij, treći medij i to je toliko jako odjeknulo. Imaćen u Vrapče. Tako je završio dečko prije 9 dana nestale Martine Horvat. Poziva je bilo milijon. Meni su živci počeli tada raditi abnormalno. Ima nekih kemijskih supstanci koje mogu rastopiti čovjeka. Nije zaslužila to što je se dogodilo. Mama, ja sam na tajnom mjestu. Andrija, gotovo 15 godina prošlo je otkako je Martina Horvat 4 dana nakon svog 28. rođendana nestala. S ovim velikim vremenskim odmakom, što njezina obitelj misli, što se dogodilo? Pa prije svega rekao bi da njezina obitelj, njezina majka i njezin brat da su i tužni, i frustrirani i takva je ova priča, takva je ova epizoda uistinu tužna. Jer ima jedna nadogradnja u cijeloj toj priči, a to je da je Martinin otac Pal Horvat kao vukovarski branitelj nestao 1991. godine i da se od tad ne zna njegova sudbina. I sad zamisli frustraciju obitelji koja traži i oca i kćer i sestru. Tako da je jedna užasno teška priča koju donosimo. Rekla si, skoro 15 godina je prošlo od njezinoga nestanka. Ona nikad nije službeno proglašena mrtvom. I dalje se vodi kao nestala osoba, međutim sve indicije upućuju na to, nažalost, da je Martina Horvat ubijena, međutim njezinog tijela nema i to je onaj fokus kojemu se mi bavimo u ovoj emisiji. Nema tepiha, nema fotelje, nema njenog velikog kofera, nema laptopa. U kupaoni stoji četkica za zube, šminka njena. Ključevi njeni su na frižideru od stana. Prema tome di bi krenila da te osnovne stvari ne pokupi. Jedan i drugi telefon su iskopčani, nema ih u stanu, nema laptopa u stanu i onda je tu počelo to moje razmišljanje. Šta? Gdje? Tko je glavni osumnjičenik za njezin nestanak? Njezin tadašnji dečko, danas pokojni Saša Leskovčanin, koji je nakon Martininog nestanka policija privela, ispitivala. On je bio 2-3 dana na ispitivanju i kasnije imao neke psihičke probleme. Završio je u psihijatrijskoj bolnici. Cijelo vrijeme je tvrdio da je on nevin, da je Martina njemu bila sve na svijetu. Međutim, i neki dokazi i činjenice, ali izjave svjedoka s kojima mi razgovaramo u emisiji govore nešto potpuno drugačije. Tamo se spominje i nekakva ljubomora, posesivnost i tako dalje. U video najavi nove epizode koja istražuje nestanak Martine Horvat spominje se kemijska supstanca koja može rastopiti čovjeka. O čemu je riječ? Činjenica je da su Saši našli opekline po rukama i za koju su utvrdili da potiče od nepoznate kemijske supstance i onda su i istražitelji, ali i javnost i obitelj posumnjali da je možda on nakon što je ubio
Martinu da je možda rastopio u toj nekakvoj kiselini, nekoj otopini, međutim to su bila samo nagađanja, ali je činjenica da on imao pekline od toga i zbog toga se to povezalo. Ono što je čudno u cijeloj ovoj priči jest da je trajala intenzivna potraga za njom, da je pretraženo to njegovo imanje u okolici Zagreba, međutim da nisu pronašli gotovo nikakve dokaze, nešto sitno nekih predmeta je nađeno i to je tako stalo i tako ostalo i zbog toga je ova priča intrigantna i zbog toga smo inzistirali da radimo baš ovu priču. Razgovarali ste i s njezinom prijateljicom koja se posljednje čula s njom, no ona je govorila pod skrivenim identitetom. Postoji li još uvijek neka doza straha, iako je prošlo gotovo 15 godina od njezina nestanka? I zašto? Pa ta gospođa je rekla da ne želi se javno eksponirati, da se boji nekih ljudi, da ne bi htjela imati probleme neugodnosti, danas ima svoju obitelj i pristala je govoriti sa skrivenim identitetom. Činjenica je da ona zadnja razgovarala s Martinom i da je čula nekakvu zvonjavu buku, svađu i sve. Susjedi su isto rekli da su svašta čuli, to je pričamo o noći nestanka. Međutim, ono što je, rekao bih, najzanimljivija u cijeloj toj priči jest to je Lanište, pored Zagrebačke arene, puno ljudi. Kako je moguće da netko, ako je to se dogodilo, kako je moguće da netko iznese tijelo, da to nitko ne primijeti, da se to tijelo negdje skloni, da niko nikad ne dozna o čemu se to radi. Jedna vrlo teška, vrlo kompleksna priča. Da se ona danas pronađe, a ja sutra mogu umreti. Onda ću bar znat da ćemo biti zajedno. A ovako me valjda na ovom svijetu još drži samo ta želja. Ja nemam čemu drugom da se nadam. Nemoguće je uopće izmjeriti i razumjeti kako je frustrirajuće. Recimo, intervju s njezinom majkom je bio tako tužan, jer žena traži dvoje najvažnijih ljudi u svom životu i ne može ih naći. S te strane ta emisija, rekao bih, posebno po toj ogromnoj, enormnoj količini emocije i tuge. Sve to u kompletu, ta jedna priča, uz činjenicu da se Martina nikad nije pronašla, stvarno zaokružuje jednu obiteljsku tragediju koja se može dogoditi svakome od nas i koja je, rekao bih, vrlo i poučna i edukativna i upozoravajuća da se to ne bi ponovilo i mi ćemo inzistirati na tome da se uistinu možda institucije na neki način pokrenu pa da se možda nešto reotvori ili nekakva istraga, možda se pojavi neki novi svjedok kad vidi emisiju, da se stvarno, ako ništa zbog te divne gospođe i zbog njezinog sina i zbog te obitelji, da se pronađe Martina i da žena može mirno umrijeti, što nam je sama rekla u ovoj emisiji. Andrija, hvala ti. Hvala tebi. U našoj digitalnoj videoteci pronađite sadržaj koji vas najviše zanima. Od uzbudljivih borilačkih sportova uživo poput FNC-a, KSV-a, Brave, Bellator borbi do vaših omiljenih serija i filmova. Preuzmite sadržaj i uživajte u njemu kad god želite, čak i kada niste online, a lokalnu produkciju pratite 24 sata prije svih, bez reklama i bez ograničenja. Vidimo se uskoro na Vojo.